Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Znate li koliko je sati? Vrijeme je za priču o blutku. Pa da vidimo što je oblutak danas radio. Mislim da je susreo neke životinje. Današnja se priča zove Oblutak ide u zoološki vrt. Zdravo, dobro nam došli. Ja sam Zora. Hoćemo li vidjeti mnogo životinja? O, da. I jako smo uzbuđeni, jer mnoge naše životinske obitelji imaju mladunce. Želite li vidjeti male vukove? Male vukove, spilja. Vidiš li vučiće? Eno im njuškica. Zašto ne izađu? Želim ih vidjeti. A tek su došli na svijet, pa žele biti sa svojom mamom. Želio sam ih vidjeti. Znaš, Oblutak, oni će ostati sa svojom obitelji cijeli život. Zar sve male životinje ostaju s mamom i tatom? Ne, većina životinja napusti obitelji kad odraste. Bi li htio vidjeti još jednu obitelj? Da, bih. Oblutku su se sviđale životinske obitelji. Ma gdje su? Hej, gdje su? Sigurno su u svojoj nastambi. Bojim se da ih danas nećemo vidjeti. Iako, možda ćemo ipak imati sreću. Tako je velik! Nosorog je velik kao dinosaur! Nosodino! Znaš to, Oblutak? Taj nosorog nije on, nego ona. I ima mladunče. Stvarno, malog nosoroga. Naravno, Zlato. Čak i goleme životinje imaju bebe. Gledajte, eno malog nosoroga. Nije baš pahuljast, ali meni je slada kao bonbon. Gle, morska vidra, to je morska vidra. One su mi najdraže. Ovog malenog dobili smo još kao novorođenče, znaš? Ima li i on obitelj? Bojim se da nema. Vidiš, mama mu je uginula. Nema više mamu. Hoće li mu biti dobro? Hoće. Ali znaš, budući da mu mama nije pokazala što da radi, mi smo ga morali svemu naučiti. Čak plivati i jesti. Oblutak je prvi put vidio pravu morsku vidru. Da ga barem možemo povesti kući. To je nemoguće. Gotovo je spreman za povratak u more. Što je tako smiješno? Onaj čimpanza izgleda kao djed. Točno, stvarno izgleda kao djed. Ali znaš što? Ovaj maleni pomalo nalikuje na tebe, Oblutak. Dolazi nas pozdraviti. Djeco, vrijeme je za priču. Što ćeš nam danas pričati, bako? Hajde da vidimo. Što je Oblutak sada naumio? Današnja priča zove se Oblutkov kišni dan. Oblutak, jesi li spreman, Zlato? Vani kiši, pa se moramo dobro odjenuti da ne pokisnemo. Možemo uskočiti u sve lokve. Ovo je čudno. Daj da ti pomognem. Ne treba, sam ću. Uf. Uspio sam.
Odlično. Trebaš li pomoć oko gumba? Idemo. Ali oblutak je zaboravio nešto veoma važno. Mama! Da, Dušo? Mama, moram ići na zahod. Čekaj ću te ovdje. Oblutak je odjurio na zahod. Putem mu je nešto zapelo za oko. Oblutak? Oblutak? Oblutak! Tata! Što radiš ovdje? Ja bio sam, išao sam na zahod. O ne, sad moram ići. Zbilja moram ići. Mogu li vidjeti taj avion? Hajde da tvoj avion sleti natrag u zračnu luku. Biće ovdje i kad se vratiš. A zar si zaboravio mamu? Mama, zaboravio sam. Čeka li me mama? Oblutak se brzo vratio mami. Ali kad je stigao, ona je vješala kabanice. Mama, evo me! Zar ne idemo, mama? O, ne, idemo. Ali pogledaj. Sjalo je sunce. Pa oblutku i mami nisu trebale kabanice. No još je bilo mnogo lokvi. Ova na ovu nogu, a ova na ovu. Mama, mislim da si nešto zaboravila. Je, lokve! Gledaj, mama! Znam da je zabavno, ali mi sad moramo ići. Kasnimo. Ali znaš što možemo? Možemo ostavljati tragove na putu do trgovine. Gledaj. Hajde, djeco. Vrijeme je za priču. Kad je oblutak bio tek maleni trogodišnji dječak, prvi je put išao na more. Današnja se priča zove Oblutak na plaži. Oblutkova obitelj bila je na odmoru. Bio je to njegov prvi izlet na more i na plažu. Što je to? To je šum mora. Stigli smo! Oblutak je bio tako uzbuđen da nije mogao dočekati da dođu na plažu. Oblutak, zlato, sunce je jako. Dođi da te malo namažem. Ne, ne, škaklja! Oh. Papa! Tako, bit će dobro. Ovo je lijepa plaža. Tko želi u vodu? Ja idem! Oblutak još nije učio plivati, pa je čvrsto držao tatinu ruku dok su trčali u vodu. Oblutak je volio sve vrste piknika, ali piknik na plaži bio mu je najdraži. Oblutkov sendvič bio je pun pjeska. Oblutak. Ej, to je moj sendvič! Bok! Oblutak je slijedio neobičnog račića, koji živi u školjci, sve do plićaka punog morskih bića. Bile su tu morske zvijezde, morski konjići i morski ježevi. Ko će sa mnom graditi dvorac od pjeska? Ja! Odlazi! Gledaj, ružice, ova
ovako i ovako. Mama, tata, gledajte! Došla je plima, vrijeme je da idemo. Moj dvorac! Pa, morat ćemo doći sutra i sagraditi novi dvorac. A vratit ćemo se i sutra, i sutra, i sutra, i opet sutra! Djeco, vrijeme je za priču. Da vidimo. Današnja priča zove se Oblutkove nove cipele. Gilbert! Evo! Imaš li problem s vezicama za cipele? Dušo, noga ti je narasla. Prevelika je za ove cipele. Treba će ti nove. Evo, ove će za sad poslužiti. Obuj ih i odmah idemo u trgovinu cipela. Oblutak je volio skakati u lokve u svojim čizmama. Ali toga dana je bilo sunčano i htio je trčati. Bog, Sara! O, zdravo, Oblutak, kamo ideš? Kupiti nove cipele! Moramo se utrkivati kad ih kupiš. Bok! Bok, Sara! Kupit ćemo cipele za utrkivanje! Dođi, Oblutak! Oblutak je volio razgledavati razne vrste cipela i čizama. Bilo je i raznih vrsta sandala. I ženskih cipela. Pa čak i radnih cipela. Ove izgledaju brze. Koja ti je boja najljepša? Oblutak se jednostavno nije mogao odlučiti koja mu se boja više sviđa. Dakle, prije nego što odaberemo boju, izmjerit ćemo ti stopala. Da vidimo. Nosiš broj 25. Mama, nosi broj 25! Bože, kako ti noga brzo raste. Onda, Oblutak, hoćeš li plave ili žute? Hoću... A što kažeš na zelene? Zelene, da! Stavit ćemo ti čizme u kutiju, pa ćeš ih ponijeti kući. Tvoje su nove cipele vrlo lijepe, Oblutak. A i moje. Ali prvo moraš izmjeriti stopala. Moja su stopala davno prestala rasti. Utrguj se sa mnom, Sara! Prebrsi za me! Jeste li raspoloženi za priču? Sjedni s nama pored vatre. Toplije je. Počnimo. Priča se zove Oblutkov snjegović. Imam ju! Ima! Napravimo i snjegovića. Snjegovića? Može! Hoćeš li mi pomoći? Oblutku se svidio Sarin prijedlog, iako nije točno znao kako se radi snjegović. Hoću! Ti počni raditi glavu, a ja ću napraviti tijelo. Dobro! Snjegovića radim, snjegovića radim. Mogu i ja to! Ej! Ne mogu! Mrzim radit snjegovića! Kako napreduje glava, Oblutak? Ne znam.
nam je napraviti? Ne znaš? Ne brini se, ja ću ti pokazati. Napravit ćemo najvećeg snjegovića na svijetu. Najvećeg na svijetu? U svemiru! Ova je gruda dovoljno velika. Napravimo nove. Oh! Najprije moraš napraviti malu grudu, vidiš? Oblutak je pažljivo slušao Sarine savjete. Gruda snijega! Uspio si! Hej! Nje! Prestani! Ali Oblutak nije htio prestati. Sari, ta igra više nije bila smiješna. Dobro, ako ne želiš raditi snjegovića, ja odlazim. Ne, molim te, ostani. Želim raditi snjegovića s tobom. Pogledaj, to je lako. Gotov sam. Dobro, hajde da sastavimo snjegovića. Moramo je staviti na vrhove. Spreman? Mislim da će držati. Sad trebamo glavu. To je tvoja gruda. Dobro. Zdravo, djeco. Imam iznenađenje za vas. Pogledajte u vrećicu. Mrkva. Mrkva bi mogla biti snjegovićev nos. Vidi! Vrećica je bila puna sjajnih iznenađenja. I uskoro je Snjegović imao velik osmijeh na licu. Imam još nešto. Da vidimo pristaje li mu. Gledaj, Sara, prekrasan je! I najveći Snjegović u svemiru! I šire. A da učite nas za logajčić? Čekaj! Što je ovo? Snježna gruda! Ne, to je za logajčić za Snjegovića!